I evo nas u Bidrovcu. Bidrovac je zaselak, tu 7 općina, što mi već, na obroncima Sljemena, iznad Zagreba. I današnji plan sa ovim mojim lijepim plavim motorinom, otiš gore do planinarskog doma Gorčica. I onda po grebenu, opičiti do Hunjke. Ne? Sad moram priznati da me malo strah, zato što znam da je ta tura kojom sam planirao ići od Gorčica do Hunjke, biciklom kad sam išao bila malo zahtjevna. Ne? A sad s ovim motorom teškim koji ima 200 kila, i s kojim baš ne vladam još do kraja, bit će to zanimljivo. Ne? Drugi problem je da dakle, što idem i sam, pa onda ako je zveknem, ne znam šta će biti. To je plan, to ćemo probati izvesti i vidimo se gore. Evo stigao na Gorčicu, nema nešto puno ljudi, nema ni motorista ovih off-road ekipe što obično dolazi tu buku stvarat i sad me tu čeka gore nastavak prema Hunjki, tu je taj dolazi dio koji je upitan sada, koji će biti zanimljiv, ne? Sad ćemo vidjeti šta će biti. Tu je početak sad tog dijela kojim sam se brinuo, dakle to je dosta strmo i vododerina po sredini duboka. Da ću morat voziti po stranicama. Čak sam ono posjećen, pokušao se sjetiti da ću moći motore možda proći po sredini, ali koliko vidim ovdje fest duboko i usko, bojim se da neću moći, ne, morat ću ići sa strane negdje, ovaj će biti dio malo izazovni. Zato sam došao ustalo, da bude izazov. Evo, stigli smo na staru dobru Hunjku. Na kraju staza nije bila tako zahtjevna jako. Malo je sjesam u Stratare na onom jednom mjestu, na onoj vododerini, pa sam stao, pa sam hodao ono, s nožicom malo dolje po podu. Ali sve u svemu zanimljiv treningić. Ne? I ovo zanimljivo kasnije je bilo, ovo malo vododerinice lagane. I sad ništa, idemo kod mame na ručak.